Come bere può. Vjerujem da će kolege novinari ovjekovičiti ovaj trenutak. Puštanje prvog dragovoljca, molim vas, pozdravimo ga i dočekajmo velikim pljeskom, jer je on upravo zbog ovoga čina osvojio besplatno kupanje u vodenom parku Ribica i to tijekom cijele sezone. Iskreno čestitamo, naravno pozivamo ga da nam se nešto kasnije pridruži ovdje u blizini ovoga podija kako bismo uzeli njegove podatke i na taj način potvrdili da je on dobitnik ove vrijedne nagrade besplatnog kupanja u vodenom parku Ribica tijekom cijele sezone. A činom prvog puštanja niz dobova i prvog kupanja u bazenu službeno i otvoren vodeni park Ribica u Vitezu, ja vas molim za jedan aplauz za sve ove i buduće kupače. Malo upozorenje za sve one koji se spuštaju niz tobogan, odnosno one koji su već u vodi, neka što je brže moguće napuste taj prostor u samome bazenu kako ne bi došlo do nekih neželjenih ozljeda. Nadam se da ste ozbiljno shvatili ovo upozorenje, a mi ćemo sada pristupiti otvaranju šampanjca i na taj način dodatnoj proslavi zbog ovog svečanog trenutka za gospodina Mirka Šakića, njegovo poduzeće, ali i njegovu obitelj. Pozivam kolege novinare, ukoliko žele ovjekovičiti i ovaj trenutak, ovo je pravo vrijeme, otvaranje šampanjca u čast otvaranja vodenog parka Ribica u Vitezu. Zaprištite slobodno, čestitajte na taj način gospodinu Mirku Šakiću na ovom hrabrom potezu hvale vrijednom. Nazdravit će u ime ovog svečanog trenutka otvaranja vodenog parka Ribica gospodin Šakić u društvu gospodina Joze Miškića, predsjednika udruge poslodavaca općine Vitez i načelnika naše općine gospodina Vlade Alilovića. Još jedan put iskrene čestitke i puno uspjeha. Živjeli! I evo dok traje nazdravljanje, ja ću iskoristiti priliku obavijestiti sve posjetitelje da je ulaz u vodeni park Ribica u čast otvorenja besplatan i u četvrtak i u petak. Večeras od 18 do 20 sati zabavljat će vas bidaji bend iz Novog Travnika, a od 21 sat uživat ćemo u koncertu specijalne gošće otvorenja, popularne pjevačice Aleksandre Radović. Još jednom, dobro nam došli i osjećajte se ugodno. Hvala na dolasku.